Kao kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske, želim se osvrnuti na događaje proteklih tjedana koje se tiču jednog izrazito bitnog pitanja koje ne smije se gurnuti ispod tepiha. A to je prije svega politizacija vojske i politizacija vojno-djelatnih osoba. Temeljni problem rasprave o kojoj smo svjedočili posljednjih dana, a to je rasprava koja se tiče korištenja vojnih resursa, je problem toga što imamo različite izvještaje koje oba dolaze bilo iz MORH-a, bilo od glavnog stožera, od vojno-djelatnih osoba. A ti su izvještaji podložni različitoj interpretaciji. Nedopustivo je da se vojno-djelatne osobe, naši visoki časnici, koriste u političke svrhe. Oni su i zakonom definirani kao nestranačke osobe. A sada vidimo ovdje da su korišteni kao sredstvo i predmet određenog političkog obračuna. Jedino doista nestranačka osoba može se suočiti s problemom politizacije vojske, koji nije od jučer, i dovesti vojsku u ono stanje u kakvom bi i trebala biti, pogotovo u trenucima sigurnosne ugroze, a to je stanje u kojem je ona čvrsta i jedinstvena i u kojoj nikada niti jedan njezin časnik nije sredstvo za ispunjavanje tuđih političkih svrha. Pa krenimo redom da budemo precizni oko toga što se događalo proteklih dana i kakve su političke posljedice tih događaja. Prije svega osvrnut ću se na ono najnovije, a to su izjave ministra obrane Anušića. Dakle, imamo jednu situaciju u kojoj on je jasno istaknuo da postoji ozbiljan problem u funkcioniranju oružanih snaga. To nije banalna optužba kada dolazi od ministra obrane. I njegova je dužnost da rasvijetli sve one situacije u kojima smatra da je aktualni predsjednik onemogućio funkcioniranje oružanih snaga. Isto tako, ministar obrane spomenuo je izmjene zakona kako bi se ograničile ovlasti predsjednika. Biti ću vrlo jasna. Protivim se izmjenama zakona koje bi išle prema ograničavanju ovlasti predsjednice, prije svega jer su one i Ustavom zaštićena kategorija. No postoji i jedna druga stvar koja dolazi na dnevni red kada ministar tako govori, a to je činjenica da je HDZ, s obzirom da je aktualni predsjednik na zalasku, najavio izmjene zakona, očito priznao poraz u smislu toga da ne vjeruju da njihov kandidat može doći na Pantovčak. Inače bi izmjene zakona bile izlišne. Dakle, oni su se možda i predali i prije same utrke i tokom same utrke i time su to otvoreno pokazali. No ima nas koji još uvijek vjerujemo u pobjedu i koji ćemo upravo ozbiljnom raspravom, pa i o stanju u oružanim snagama, pokazati da je moguć jedan drugačiji pristup vojsci, koji će imati snažan naglasak na vojno znanosti i gdje će jedna autentična, nestranačka osoba donijeti Hrvatskoj vojsci i oslobođenje, u smislu političkog oslobođenja i prijeko potrebnu promjenu, gdje ona više neće biti korištena u političke svrhe. Kako razriješiti prijepor koji se u javnosti pojavio oko korištenja vojnih resursa, u ovom slučaju helikoptera? Nije to nemoguće. Dakle, mi trebamo imati transparentnost oko svih državnih institucija. Vi znate kada netko tko je zastupnik u Hrvatskom saboru putuje, da on ispunjava putni nalog i da dobro znate i zašto je išao, koje su posljedice tog posjeta i koliko je sredstava iskoristio. Takav zahtjev možemo poslati i pripadnicima ostalih državnih institucija. Možda neki zahtjevi mogu biti slobodni ako je pitanje tihe diplomacije s protokom vremena, ali u svakom slučaju ne mogu biti nedostupni hrvatskoj javnosti. U krajnjoj liniji, ono što sigurno možemo dobiti je jedna komparativna analiza, a to je da usporedimo primjerice korištenje helikoptera Kolinde Grabar-Kitarović i korištenje helikoptera Zorana Milanovića, pa da vidimo li došlo do neke značajne promjene u tom korištenju i kako se ona opravdava. Ono što je sigurno nedopustivo, a što je u ovoj temi najviše prisutno, pogotovo od političke elite u javnom prostoru, su dvostruki standardi. Pa jedni nekritički opravdavaju ovakvu upotrebu vojnih resursa, a drugi se putem curenja izvještaja u toku kampanje politički obračunavaju. I taj dio smatram potpuno nedopustivim. Ukoliko je postojala, a još uvijek ne znamo je li postojala, zlouporaba proračunskih sredstava da bi netko koristio vojne resurse i zbog nekih privatnih svrha, a ne isključivo zbog svoje funkcije, onda se to trebalo rješavati i značajno ranije, da bi se ta ista sredstva uštedjela.
a ne u ovom trenutku izlaziti s tim podacima da bi ih se iskorištavalo u političkoj kampanji. To je potpuno nedopustivo i kao predsjednica Republike Hrvatske nikada se neću koristiti takvim sredstvima. Međutim, isto tako, mi bismo trebali čuti i od primjerice HDZ-ovog kandidata što misli o ograničavanju vlasti i moći predsjednika Republike Hrvatske kao što aktualni ministar obrane predlaže. Je li njemu prihvatljivo kao kandidatu za predsjednika Republike Hrvatske da se ograniče ustavom određene ovlasti predsjednika Republike Hrvatske ili će se zalagati za njihovo proširenje? Dakle, ovi prijepori se mogu riješiti jednom komparativnom analizom, a ovakve stvari izmiču iz fokusa javnosti ono što je najbitnije, a to je da dolazi do ozbiljne politizacije vojske, koja nije tek neka od politizacije u nizu na koje smo navikli kod drugih institucija, nego jedna od onih koje su zbilja nedopustive. Nije slučajno Ustav zamislio nestranačku osobu na čelu države. To je izrazito bitno jer je ona vrhovna zapovjednica oružanih snaga. I u trenucima sigurnosne i vojne ugroze mora držati vojsku jedinstvenom. Kada vidimo da postoje kroz krokente dokumente ovako ozbiljne podjele u vojsci, gdje svako ili igra ili je prisiljen igrati od visokih časnika za jednu stranu, onda vidimo da možda imamo i potencijalnu sigurnosnu ugrozu i ne držimo vojsku jedinstvenom. I zato treba doći do promjene na čelu države, a ne možemo imati situaciju u kojoj imamo stalno izmjenu stranačkih osoba koje onda i kroz tu funkciju vraćaju svoje stranačke dugove. Aktualni predsjednik također u trenutku kada je ova tema došla u javnost ne može izbjegavati dati potpune i konkretne odgovore oko korištenja vojnih resursa. Protivim se načinu na koji su ovi podaci pušteni u jeku kampanje, ali ne možemo imati u trenutku kada jesu dvostruke standarde. I svi dionici ovih procesa moraju dati potpune odgovore. Nije svejedno je li to 100.000 ili je 1.000.000 eura. Ali prije svega nije svejedno sljedeće. I da je svaki dan i 5 puta dnevno, ako je opravdano, nitko ne bi trebao postavljati pitanja. Međutim, ako je i jedna od tih uporaba iz nečije komocije ili privatnih interesa, to zahtjeva i moralnu, a i političku odgovornost. Sigurno ne bi bilo dobro da ova rasprava završi s onom, da parafraziram Štulića, kamo dalje rođače, blindirani helikopteri vozili te na 4 strane. Zbilja si bio dosljedan.